Pozdrav svima! Danas govorimo o tome koji su to troškovi ako kupujete stan na kredit. To bismo mogli sročiti u nekih 8 osnovnih troškova. Pod jedan, to su troškovi obrade kredita, to su vam bankarski troškovi, odnosno troškovi osiguranja kredita. Zatim slijedi procjena vrijednosti nekretnine od strane bankarskog procjenitelja. Poslije toga imaju troškovi kupoprodajnog ugovora, zatim troškovi ugovora o hipoteci, također notarski obrađeni. Zatim slijedi uknjižba hipoteke u gruntovnici, a nakon toga isplata cijene nekretnine. Kada isplatite cijenu, slijedi trošak poreza na promet nekretnine. Kada platite porez, spremni ste na trošak uknjižbe u gruntovnici na vaše ime. Ukoliko imate dodatnih pitanja vezano za ovu temu ili bilo koju drugu temu, slobodno nas kontaktirajte na neki od naznačenih brojeva telefona. Do skorog viđenja i gledanja sa nekom još zanimljivijom temom. Budite nam pozdravljeni.